Ja sam Maja Ševerdija, učiteljica razredne nastave, inače dijete poginulog hrvatskog branitelja. Ponosna sam Slavonka, rođena sam u Vukovaru, no nakon rata s 3 godine dolazim ovdje gdje sam i dan danas sa obitelji živim u Rijeci. Doktor Tomašić, što on meni znači? Jako puno, kao i cijeloj populaciji, nama braniteljima, čovjek za kojeg stvarno sa čistom savješću, kako ja, kako braniteljska populacija, a nadam se da će dosta ljudi to prepoznati, mogu itekako 11. rujna dati svoj glas. Čovjek koji je uistinu uvijek dostupan, jedino kako on zna u šali reći nećete me dobiti jedino kada sam na operaciji. Ja mu želim svu sreću svijeta i zato sam i danas s njim uz njega i do 11. rujna, no i dalje. Drži se, Zlatko. Ja danas svoje djeci govorim da se Hrvatska ne brani više s oružjem u ruci, da se Hrvatska brani sa znanjem.